Evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Investitori na tržištu digitalne imovine u novi su tjedan ušli oprezno, a cijene kriptovaluta nastavile su blago kliziti prema dolje. Trgovanje je i dalje ograničeno u uskom rasponu, pri čemu se Bitcoin u trenu snimanja ovog videa pokušava održati iznad $67.000. A mi danas između ostaloga donosimo Bitcoin pred povijesnim presedanom. Po prvi puta mogao bi završiti siječanj i veljaču u crvenom. Analitičari već gledaju prema klizanju na $50.000 po BTC-u. Ekstreman strah nastavlja tresti tržište, ali povijest kaže to su najbolje prilike za ulazak. Institucije koči strah od QD-a. Je li snažniji ulazak TradFi-a uopće moguć bez rješenja kvantne prijetnje? Dok ETF-ovi bilježe milijarde odljeva, trezorske kompanije nastavljaju kupovati vodeće kriptovalute. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. A sponsor današnjeg videa je Bovada. Bovada donosi top igre, brze isplate i 100% bonus na prvi depozit. Novi igrači dobivaju i besplatnih 100 spinova te 10% cashbacka. Igraj odgovorno i informiraj se prije sudjelovanja. Siguran link za registraciju nalazi se u opisu ovog videa. Dakle, novi tjedan nije donio bilo kakve iole značajnije cjenovne promjene, bilo prema gore, bilo prema dolje. Apatija investitora i krhkost tržišta se nastavljaju, a iako još uvijek ima vremena, vodeći će kripto, ako mjesečnu svijeću zatvori u crvenom, po prvi puta u povijesti zaključiti prva 2 mjeseca u minusu i ujedno zabilježiti 5 uzastopnih mjesečnih gubitaka u najdužem nizu od 2018. godine i jednoj od najstrmijih rasprodaja ikada. Da bi veljaču zatvorio u plusu, Bitcoinu je potreban rast na iznad $78.000. Trenutno to izgleda prilično nevjerojatno, no ispred nas je ipak još 10 dana. U svakom slučaju neće biti lako s obzirom na kontinuiranu rasprodaju iz globalnih kriptoinvesticijskih proizvoda kojima se trguje na burzi, koja je prema podacima CoinSharesa skočila na $3,7 milijardi u posljednja 4 tjedna. A američki spot BTC ETF-ovi bilježe odljeve od gotovo $700 milijuna u ovom mjesecu, a njihovi minusi traju sada već četvrt godine. S pozitivne strane, rasprodaja koja je 6. ovog mjeseca BTC gurnula na svega 60k, za sada je čini se zaustavljena. No, kako navode analitičari Glassnoda, taj je zaron doveo do toga da je trenutno potražnja za vodećom kriptovalutom manja u usporedbi s onom tijekom pada Terra Luna ekosustava 2022. godine. A to ukazuje da bi, ako se zamah ne pokrene, a potražnja ne vrati, moglo doći do još jednog pada Bitcoina ispod razine od $60.000, koji bi vjerojatno mogao izazvati masovne likvidacije. A analitičari iz CryptoQuanta i Standard Charterda izrazili su mišljenje da bi BTC mogao dodatno pasti prema razini od čak $50.000 prije nego što konačno dotakne dno. Dakle, dobar dio analitičkih kuća naginje još jednom dubljem zaronu prije potpunog resetiranja. A naravno i sentiment ulagača korespondira sa stanjem na kriptotržištu. Ekstreman strah, mjeren Fear and Greed indeksom, postoje uobičajen, što jest problem koji koči oporavak, ali s druge strane, kako navode analitičari Matrixporta, ova duboko negativna očitanja raspoloženja povijesno su bila vrlo atraktivne ulazne točke. Ili drugim riječima, iako iz Matrixporta ne isključuju daljnji pad, mogao bi to biti signal da se pritisak prodaje iscrpljuje i da se tržišni uvjeti počinju stabilizirati. Baš kao što bi pozitivan signal mogao proizaći i istraživanja Bank of America, koje je pokazalo da je pozicioniranje investitora u američkom dolaru najnegativnije barem od početka 2012. s neto izloženošću na rekordno niskoj razini. Pozitivno je to stoga jer se od svog nastanka Bitcoin uglavnom kretao u suprotnom smjeru od indeksa američkog dolara, odnosno DXY-a, rastući kada DXY pada, a padajući kada DXY jača. Dakle, ako je povijest vodič, znak da su investitori usmjereni prema slabijem dolaru mogao bi se nazvati klasičnim bikovskim vjetrom u leđa za Bitcoin. No, sve su to neka nagađanja, neki obrasci koji se mogu, ali i ne moraju pokazati točnima. Treba ih spomenuti, ali bez snažnijih katalizatora nema od njih prevelike koristi.
Što se makroekonomskih događaja ovaj tjedan tiče, utjecaj na tržišta moglo bi imati izvješće s prošlomjesečnog sastanka Odbora za otvoreno tržište federalnih rezervi, koji odlučuje o kamatnim stopama, a koja je na rasporedu u srijedu. Naime, zapisnik počesto signalizira razmišljanja guvernera Feda o daljnjim potezima američkih monetarnih vlasti. Isti dan na rasporedu su i podaci o industrijskoj proizvodnji u SAD-u, a dan kasnije stižu oni o nezaposlenosti i deficitu. Ključan dan je petak s objavom indeksa osobnih izdataka za potrošnju ili PCE-a, koji je poznat kao preferirana metrika inflacije Feda, a tu su i prve procjene američkog BDP-a u četvrtom kvartalu. A unatoč prilično očajnom stanju na tržištu i posljedično dužničkoj rupi u bilanci, teškoj nekih 6 milijardi dolara, najveća Bitcoin trezorska kompanija objavila je svoju 8. uzastopnu tjednu kupnju vodećeg kripta i ujedno 99. otkada je 2020. počela s akumulacijom. Biće zanimljivo vidjeti koliko će BTC-a Strategy s tržišta skinuti prilikom jubilarne 100. kupnje, ali ovaj puta je kompanija u riznicu dodala 2486 komada za 168,4 milijuna dolara. Strategy sada drži 717.131 BTC. Treba reći kako je osnivač kompanije Michael Saylor još jednom ponovio da Strategy može podnijeti daljnje padove vrijednosti cijene Bitcoina, čak i do 8.000 dolara. Što se spomenutog duga tiče, Saylor je otkrio da ga planiraju pretvoriti u vlasnički kapital, što smanjuje dug u bilanci. To bi trebalo značiti pretvaranje obveznica u dionice umjesto otplate u gotovini, što u biti pretvara imatelja obveznica u dioničare. Taj bi potez smanjio dužnički pritisak na tvrtku, ali bi također razvodnio vrijednost postojećim dioničarima. Značajno je spomenuti da je tijekom prošlotjednog konferencijskog izvješća o financijskim rezultatima Strategy objavio da su pokrenuli Bitcoin Security program kako bi se suočili s prijetnjama kvantnog računarstva. Iako je Saylor ustvrdio da je ova prijetnja vjerojatno još uvijek udaljena godinama, sve je više onih koji ne samo da vide da je ona tu, već upravo nju navode kao razlog zašto institucije trenutno oklijevaju snažnije ući u kupnju Bitcoina. Tako je poznati investitor Kevin O'Leary izjavio da ne očekuje da će institucionalni igrači ići dalje od 3% alokacije BTC-a u svom portfelju dok se ova tehnološka prijetnja ne riješi. Zanimljiva je i O'Learyjeva opaska da je era široko rasprostranjenih špekulacija altcoinima mrtva, odnosno da će se institucije fokusirati samo na Bitcoin i Ether, dok je ostatak kripta za njih bezvredan. I dok je ova posljednja O'Learyjeva observacija prilično subjektivna, strahovi od kvantnog razbijanja kriptografije sasvim su stvarni i objektivni. Zapravo je samo dilema koliko će vremena morati proći prije no što takva računala zažive, odnosno koliko je ostalo do Q dana. U tom je kontekstu zanimljivo spomenuti i jedan problem koji se pojavio unutar Bitcoin zajednice. Naime, smatra se da je oko 4 milijuna BTC-a trenutno izgubljeno, dakle primjerice izgubljeni su ključevi novčanika. S kvantnim računalima taj bi se Bitcoin mogao vratiti u igru i sporno je pitanje hoće li mreža zamrznuti te coine putem hard forka ili će dopustiti da se oni vrate u optjecaj. A prije nego što dođe Q-Day ili ti kvantni dan, pred digitalnom imovinom stoji i puno drugih nepoznanica. Primjerice, kada će biti izglasan ključni kriptozakon u SAD-u, dakle Clarity. Izvršni direktor Ripple-a, Brad Garlinghouse, izjavio je da postoji 80% šanse da će Clarity biti usvojen do kraja 4. mjeseca i pozvao na pronalaženje kompromisnog rješenja umjesto da se čeka savršen zakon. Naime, kako je poznato, Coinbase, vodeća američka kriptoburza, povukla je svoju podršku zakonu zbog njegovih odredbi koje zabranjuju stablecoine s kamatama, kao i zbog pozicioniranja SEC-a kao glavnog regulatora kriptoindustrije. A prepreka donošenju zakona jesu i etičke odredbe koje zahtijevaju demokrati, a koje se prije svega odnose na sukob interesa sadašnjeg američkog predsjednika s obzirom na cijeli niz njegovih suspektnih biznisa unutar industrije digitalne imovine.
A altovi kriptotržištem plove smjerom koji diktira Bitcoin, ali istovremeno duboko podcijenjeni. Primjerice, analitičar i osnivač MN Capitala, Michael van de Poppe, primijetio je da je Ether vrednovan u odnosu na srebro na najnižoj razini u povijesti, tvrdeći da takve teške tržišne faze često predstavljaju dugoročni prozor akumulacije. A onaj ko nestaje sa akumulacijom Ethera jest najveća Ethereum trezorska kompanija Bitmain. Bitmain je i ovaj tjedan objavio da je dodao u svoj portfelj novi Ether, ovaj puta 45.759 komada, vrijednih oko $90 milijuna. Prvi čovjek kompanije, Tom Lee, tvrdi da je korisnost Ethereuma jača od onoga što odražava njegova trenutna cijena. Lee dodaje da je raspoloženje na kriptotržištima i dalje depresivno, uspoređujući ga s najnižim razinama iz 2018. i 2022. godine. No okruženje se, kako kaže, razlikuje po tome što nije bilo kolapsa velikih igrača, što bi samo po sebi trebalo značiti da će i oporavak biti lakši. Kod Ethereuma je zanimljiva i vijest da je zaklada sveučilišta Harvard, teška više od $50 milijardi, napravila svoj prvi izlet prema izloženosti Etheru. Zaklada je tako prodala 1,48 milijuna dionica BlackRockovog IBIT-a, smanjivši svoja Bitcoin ETF ulaganja za 21% s $443 milijuna na $266 milijuna u četvrtom kvartalu i putem također BlackRockovog Ethereum ETF-a kupila $87 milijuna vrijedan Ether. Što se vodećeg alta tiče, bitno je spomenuti i prekretnicu koja kaže da je Ethereumovo tržište tokenizirane imovine iz stvarnog svijeta, dakle RWA tržište, premašilo $17 milijardi vrijednosti na njegovoj glavnoj mreži, s obzirom da veliki igrači poput BlackRocka i JP Morgana nastavljaju donositi tradicionalna sredstva na blockchain. Brojka predstavlja povećanje od gotovo 315% u odnosu na prethodnu godinu, kada je sektor vrijedio $4,1 milijardu i učvršćuje dominaciju Ethereuma kao vodećeg blockchaina za tokenizirane financije. U trenu snimanja ovog videa Ether se trguje po $1985 s dnevnim plusom od 0,7%. XRP uz pad od 1% na svega $1,47, unatoč dobroj izvedbi svojih ETF-ova, koji su, za razliku od odljeva onih BTC-a i Ethereuma, prošli tjedan privukli $33,4 milijuna. U kontekstu dugoročnijih prognoza za XRP, spomenimo i da je Standard Chartered snizio svoju ciljnu cijenu za ogromnih 65% s 8 na $2,80 za ovu godinu. Banka je također snizila svoj godišnji cilj sa $150 na $100,000 za Bitcoin, sa 7 na $4,000 za Ether i s $250 na $135 za Solana i Sol. BNB je na $616 uz dnevni rast od 1%, a Sol je rastao 0,6% uz cijenu od $84. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX na 28 centi i Doge koji se trguje po 10 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!